Pozdrav svima, danas ćemo pokazati kako da sakrijete foldere i fajlove. Znači prvo idemo desni klik na desktop, znači vi možete ovo raditi na bilo kojoj lokaciji, znači u bilo kojem folderu, ja sam izabrao desktop, znači idemo na desni klik na desktop, new, folder, znači ostavimo ovako folder, zatim idemo na start i u search upišemo karakter map. Znači pojavilo vam se u search karakter map, kliknete, znači izaberete font na primjer kao ja, da vam bude lakše pronaći ono što nam treba, znači izaberete brush script std i zatim vidite ovdje imaju mnogo ovih praznih mjesta, znači izabrat ćemo ovaj, na primjer ovaj prvi, ovako da bude označeno, znači samo kliknete levi klik na praznu kocku, kliknete select i kliknete copy, zatim izađete i zatim idemo na folder, kliknete desni klik, izaberete rename i desni klik na plavu površinu, na tekst i izaberete paste i zatim kliknete negdje sa strane. Kao što vidite, folder sada nema ime, možete pogledati moj drugi video kako da napravite folder bez imena, znači bit će ovdje negdje anotacija. Zatim kako ćemo učiniti da folder bude nevidljiv, to je sakriven. Znači idemo desni klik na folder, izaberemo properties i zatim idemo na customize i izaberemo change icon. Znači scrollujemo ovdje desno i kao što vidite ovdje imaju 4 prazna polja, znači svejedno koje ćete izabrati, znači kliknete na jedno ovako da se označi, kliknete OK i pošto vidite ovdje je nestao folder, zatim kliknete na apply i kliknete OK i kao što vidite folder je nestao, znači on je sakriven, nevidljiv je, ukoliko ovako označite, prevučete, pronaći ćete ga i možete na primjer i da ga otvorite ili da sakrijete na primjer neki fajl kao što ću ja na primjer ovu pesmu, znači prevučete samo pesmu, zatvorite i ostavite negdje gdje vi znate gdje je, u kojoj lokaciji, može ostati na desktopu, ali ne bih preporučio slučajno mogli bi obrisati, znači na nekom folderu, tako sakrijete od neželjenih pogleda, znači ljudi koji gledaju vaš računar. Znači to je to, znači folder radi, sve je normalno, probajte.